I coach them. Hrvatske i europske kulture i umjetnosti, ponosni smo na ovaj grad, bogatog umjetničkog stvaralaštva i jedinstvene druge napade i matičke okupacije poticali na upotrebu hrvatskog jezika. Zadar je i grad znanosti, inovacija, remek dijela sakralne baštine i suvremene arhitekture, koja ga svojom vrijednošću čine jednom od najprepoznatljivijih jedinstvenih predstavnica Mediterana. Da očuvamo, ali moramo je stalno graditi. Kultura i nacionalna svijest se grade. Oni koji su sretni grade je u miru. Oni koji su nesretni kao Ukrajinci grade je u ratu. Hrvati su je gradili i u miru, i u ratu, i u poraću, kroz sve frustracije, posebno 20. stoljeća, užase rata u kojem, iskreno govoreći, sad je to iza nas, nismo baš imali razumijevanje Europske i svjetske zajednice, u stvari samo problema.